Bezgrešná Device Mário, Majko utelovlené riječi i Majko naša, ti živiš dušom i tijelom u nebeskoj slavi, ali svojim materinskom ljubavlju bdiješ nad Božim narodom i svim stanovnicima zemlje. Isus Krist, Sin Božji i naš Spasitelj, tebe je s križa darovao nama za Majku i nas je tebi povjerio za tvoje sinove i kćeri. Bog hoće da nam budeš zagovornica, pomoćnica i zaštitnica na teškim putovima života i povijesti. S tim pouzdanjem zazivamo te iz naše nevolje. Domovina Hrvata i svih građana Hrvatske zalijevana je krvlju poginulih i ranjenih. Natapana je suzama protjerani iz svojih mirnih sela i domova. Puni se ruševinama. Iz brojnih župa prognani su nasiljem vjernici i svećenici. Tome se pridružuju teške brige nezaposlenih. Tjeskobe tolikih pojedinaca i obitelji. Uronjeni smo kao narod i kao ljudi u otajstvo križa. Utjeo žalosnih. Ti si pratila na križnom putu svoga božanskoga sina. I stala pod njegovim križem. Uronjena u molitvu i bol za spasenje svih ljudi. Budi s nama i moli za nas u ovoj nevolji. U ovim teškim časovima tvome srcu, probodeno mačem boli, povjeravamo svoju domovinu, svoj narod, svoju crkvu, svaku obitelj i svakog čovjeka. Majko milosti i kraljice mira, izruči srcu spasitelja našega Isusa Krista naše molitve, naše vapaje za mirom. Mi vjerujemo da je sve mogući milosrdni Bog, spasiteljski prisutan u povijesti i da će je biti sudac. Mi vjerujemo u Božje zahvate u zbivanjima svijeta. Molimo te, najvjernija Majko i odvjetnice naša, izmoli nam od nebeskog Oca dar mira,
u kojem ćemo živjeti sigurni od svakog nasilja. Slobodni u pravednosti. Poštivani u svojim pravima. I poštujući sve s kojima živimo. Usrdno molimo za mir u istini, slobodi i ljubavi. Prema svima, kraljice mira, moli za nas. Majko milosrđa i utočište grešnika. Svoju posvetnu molitvu tvome srcu. Izričemo skrušenim srcem. Moli za nas grešnike. Kajemo se za sve svoje grijehe. Za svu našu neposlušnost Božje riječi. Za sve naše povrede Božjih zapovjedi. Za sve krivnje protiv istine i ljubavi. Kajemo se iskrenim srcem. Za sve psovke. Za sve ugašene živote nerođenih. Za sve sablazni koje zavode mlade na putove zla. Žalimo sve teške povrede i grijehe. Kojima je obešćen obiteljski život. I bračna vjernost. Oplakujemo sve mržnje i nepravde. U ljudskim odnosima. Priznajemo i svoju nemarnost. U poštivanju dana Gospodnjega. Kao i propuste molitve u našim obiteljima. Svoje kanje povjeravamo tvome zagovoru, kraljice mira. Sa psalmistom molimo. Čisto srce stvori mi Bože. I postojan duh obnovi u meni. O majko ljudi i naroda. Ti poznaješ sve naše patnje i naše nade. Ti materinski osjećaš dramu borbe između dobra i zla. Između svjetla i tame. Koje potresaju život čovjeka i ljudsku povijest. Čuj naš krik. Upućen tvome srcu. I zagrli nas ljubavlju majke. I službenice Gospodnje. Moleći nam dar Duha Svetoga. Duha istine i ljubavi. On je dar Oca i Sina crkvi. Dušama. I povijesti. Neka rasvijeti ljudske misli mudrošću. Neka snažno potiče savjesti ljudi na dobro i mir. Neka liječi ljudska srca od svake mržnje i nečistoće. Da budu ispojena ljubavlju i dobrotom. Kraljice mira i majko milosrđa. Sve nas uzmi pod svoje okrilje. Podržavaj našu nadu. I naše pouzdanje u Božju ljubav. Neka svane vrijeme trajnoga mira. U istini i ljubavi. Tako neka bude. Amen. To je naša molitva vjernika danas. Oh,
наша. Yeah.